Bosance i Hercegovce koji sjedite do naših danskih prijatelja, da im u najkraćim crtama prevedete ono o čemu ću govoriti, iako će već sama slika, vjerujem, sama po sebi dovoljno kazati. U Ključu, u općini Ključ, u toku agresije nestao je veliki broj Bošnjaka, čak više od 600 njih smatralo se nestali. Kada se rat završio, kada je agresija prestala, kada je potpisan Dejtonski mirovni sporazum, mi smo došli na ovo područje da bismo potražili te nestale i tražili smo ih uglavnom u onim dijelovima gdje su postojale prirodne jame za koje je znalo lokalno stanovništvo. Uspjeli smo pronaći jednu od tih jama, zove se Lanište. Kad smo se spustili na dubinu 14 metara, pronašli smo prve žrtve. Bilo ih je 77 iz mjesta Biljani u općini Ključ. Kad je i posljednja od tih 77 žrtava iznesena na površinu, tu nije bio kraj. Tijela žrtava su bila potpuno presovana pod ovim ogromnim teretom smeća. Ispustili smo se na dubinu od 18 metara i pronašli ovu dječju cuclu. Cucla pripada vlasnici koja je bila mlada 5 mjeseci. Zove se Amila Džaferagić. I nije jedina iz porodice Džaferagić koja je ubijena i čije majušno tijelo bačeno na dnu Laništa. Uz nju je bio i njezin brat Almir, nepunih 5 godina, njihova majka Besima i još 6 članova iz porodice Džaferagić. Jedini preživjeli Džaferagić iz Biljana je on, otac male Amile i Almira, muž Besimin Šemso Džaferagić. I ovo je jedino što smo mu mogli predati od njegove djece. Ukupno u tom drugom sloju na jami Lanište pronađeno je još 111 žrtava, što sa onih 77 čini ukupno 188 ljudi.